Sve izgubljene, umnoži našu vjeru, učvrsti ufanje, obrati mila majčice, sve izgubljene. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Gospodin s vama. Evo nas, braće i sestre, na ovom svetom mjestu, milosnom mjestu, i zahvalni budimo. Danas ćemo s Marijom poći na njezino jedno hodočašće, na njezino hodočašće k svojoj rođakinji Elizabeti, kada je, nakon što je začela Sina Božjega po Duhu Svetomu, potaknuta istim tim duhom, išla je Elizabeti, koji preko 100 km južnije, do Jeruzalema i dalje, na jedno hodočašće da bi se susrela sa svojom rođakinjom, koja je također u starosti svojoj začela, ne po Duhu Svetomu, ali isto po Božjem planu, Ivana Krstitelja. To je bio jedan veliki, radostan susret. Elizabeta je tada izgovorila one riječi koje mi molimo u Zdravo Mario: blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje. Uđemo i ovo slavlje, upravo govoreći Mariji te iste riječi, Elizabetine riječi: blagoslovljena ti među ženama i drago nam je, majko, što možemo biti sad ovdje u tvojem društvu. Tim zahvalnim srcem, sa svim svojim molbama, priznamo svoje grijehe i pokajemo se za njih. Ispovjedam se Bogu svemogućemu, reću da se griješi vrlo mnogo mišlju, riječju, djelom i propustom. Moj preveliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju, vas da djevicu, sve anđele i svete i vas, braćo, da se molite za me, Gospodinu Bogu našemu. Smilovao nam se svemogući Bog, otpusti nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Amen. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Kriste, smiluj se. Kriste, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Slava Bogu na visini. I na zemlji, zemlji mir ljudima dobre volje. Hvalimo te, blagoslivljamo te, klanjamo ti se, slavimo te, zahvaljujemo ti radi velike slave tvoje, Gospodine Bože, Kralju nebeski, Bože Oče svemogući, Gospodine Sine jedinorođeni, Isuse Kriste, Gospodine Bože, Jaganče Boži, Sine Oče, koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se. Koji oduzimaš grijehe svijeta, primi našu molitvu. Koji sjediš s desna Ocu, smiluj nam se. Jer ti si jedini svet, ti si jedini Gospodin, ti si jedini svevišnji Isuse Krista, sa Svetim Duhom u slavi Boga Oca. Pomolimo se. Svemogući vjekovječni Bože, ti si nadahnuo blažnu djevicu Mariju dok je nosila tvoga sina da pohodi Elizabetu. Daj da budemo poslušni poticajima tvoga duha, te s djevicom sveudilj tebe veličamo. Po Gospodinu našemu Isusu Kristu, sinu tvome, koji s tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga, Bog u sve vijeke vjekova. Čitanje poslanice svetoga Pavla apostola Rimljanima. Braćo, ljubav nehinjena. Zazirite od zla, prijanjajte uz dobro. Srdačno se ljubite pravim bratoljubljem.
Pritječite jedni druge poštovanjem. U revnosti budite hitri, u duhu gorljivi. Gospodinu služite. U nadi budite radosni, u nevolji strpljivi. U molitvi postojani. Pritječite u pomoć svetima u nuždi. Gajite gostoljubivost. Blagoslivajte svoje progonitelje. Blagoslivljajte, a ne proklinjite. Radujte se s radosnima. Plačite za zaplakanima. Budite istomišljenici među sobom. Neka vas ne zanosi što je visoko, nego privlači što je ponizno. Riječ Gospodnja. Veliki je među vama svetac Izraelov. Veliki je među vama svetac Izraelov. Evo Bog je spasenje moje, uzdan se, ne bojim se više. Jer je Gospodin snaga moja i pjesma. On je moje spasenje i s radošću ćete crpsti vodu iz izvora spasenja. Veliki je među vama svetac Izraelov. Hvalite Gospodina, prizivajte ime njegovo. Objavite narodima djela njegova, razglašujte uzvišeno je ime njegovo. Veliki je među vama svetac Izraelov. Pjevajte Gospodinu jer stvori divote. Neka je to znano, po svoj zemlji kličite i radujte se stanovnici Siona, jer veliki je među vama svetac Izraelov. Veliki je među vama svetac Izraelov. Aleluja, aleluja, onom koji uskrsnu. Aleluja, aleluja. Slava Kristu Isusu, blažena ti što povjerova da će se ispuniti, što ti je rečeno od Gospodina. Aleluja, aleluja, onom koji uskrsnu. Aleluja, aleluja, slava Kristu Isusu. Gospodin s vama. Čitanje Svetog Evanđelja po Luki. U one dane usta Marija i pohiti u gorje u grad Judin. Uđe u Zaharinu kuću i pozdravi Elizabetu. Čim Elizabeta začu Marijin pozdrav, zaigra joj čedo u utrobi. I napuni se Elizabeta duha svetoga i povika iz svega glasa. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje. Ta otkuda meni da mi dođe majka Gospodina mojega? Gledaj samo, tek što mi do ušiju doprije glas pozdrava tvojega, zaigraj mi od radosti čedo u utrobi. Blažena ti što povjerova, da će se ispuniti što ti rečeno od Gospodina. Tada Marija reče, veliča duša moja Gospodina, klikće duh moj u Bogu, mome spasitelju, što pogleda na neznatnost službenice svoje. Oca će me evo svi naraštaji zvati blaženom, jer velika mi dijela učini svesilni, sveto je ime njegovo. Od koljena do koljena dobrota je njegova nad onima što se njega boje. Iskaza snagu mišice svoje, rasprši oholice umišljene. Silne zvaci s prijestolja, a uzvisi neznatne. Gladi napuni dobrima, a bogate otpusti prazne. Prihvati Izraela slugu svoga, kako obeća ocima našim. Spomenuti se dobrote svoje, prema Abrahamu i potomstvu njegovu dovijeka. Marija osta s Elizabetom oko 3 mjeseca, a onda se vrati kući. Riječ Gospodnja. Na ovom mjestu, ovdje i sada, možemo si jako lako posvijestiti dar vjere. Da je vjera
prije svega dar. Ako je dar, znači da je primljen. Nismo mi sami sebi dali vjeru, nego vjera prije svega dar. A dar ti prihvaćaš ili odbijaš. E tu je onda naš korak prema Bogu. Prvi korak je Boži prema nama, a onda slijedi naš korak u slobodi i slobodnoj volji da mi prihvatimo taj dar ili odbijemo taj dar. Bog je onaj koji prvi ulazi u naš život. Marija dolazi Elizabeti noseći Isusa u svoje utrobi. Ona je prva navjestiteljica radosne vijesti. Ona je zapravo prvi apostol. Ona prva već tada svjedoči, već tada nosi Isusa u tuđe živote. Iako Isusa niko nije ni vidio još, ni čuo, bio je u utrobi. Beba. Ali ona nosi Isusa. I koje su posljedice toga što ona ide? Radost u drugoj. Elizabeta je radosna. Osjeća u sebi radost. Kaže, ispuni se Duhom Svetim. I kaže, od radosta mi zaigra čedo u utrobi. Ona je radosna. Nije li Elizabeti bilo lako? U starosti je začela. Isto se po selu svašta pričalo. I tome slično. Ali dopušta da Božja istina uđe u nju. Dopušta si taj susret sa, ne sa svojom rođakinjom Marijom samo, već osjeća u sebi da ono što koga nosi u svom srcu, da nije bilo tko, već je sam Bog. Prihvatiti taj susret. I ovdje se susrećemo sa Bogom. Ovdje se susrećemo sa Marijom na poseban način. Biti u susretu. Susret je uvijek obostran. Susret je kad se dvije osobe krenu jedna prema drugoj. Ti gledaš nju i ona gleda tebe. Susret uvijek uključuje dvije i više osoba. U susretu dajemo mi sebe jednako koliko i druga strana daje sebe. Tada susret postaje plodonosan. Pa i neka naši susreti ovih dana sa ovim svetim mjestima koja posjećujemo, susreti jedni s drugima, jer smo, hoćemo, nećemo, suđeni smo jedni na druge. Nismo birali ljude s kojima bomo putovali, ali vjerujem da je Bog itekako dobro izabral ko da ide s kim na ovo sveto hodočašće, na ovaj sveti put, da se susrećemo sa Bogom, s njegovom majkom koja i dalje nosi, kako u Lurdu, na mnogim drugim mjestima, tako i ovdje. I dalje Isus šalje svoju majku da navješta ljudima njega, da i dalje donosi radost u ljudske živote, radost u mnoge i nedaće, i boli, i zloće, i zlobe. U sve, sav taj svijet da unese radost. Radost koja onda ispunja srce, radost koja onda daje i mir. Da mogu me razapeti, ali imam Božju radost u sebi. Imam Božji mir u sebi. I nakon takvih susreta, itekako smo doista ispunjeni. Kao što je Elizabeta bila ispunjena kad se susrela s Marijom i s onim koga je nosila u svojoj utrobi. Pa budimo zahvalni za ovaj susret Euharistije. Zašto sveta misa nešto na najdragocijenije? Susrećemo se konkretno u jednoj posebnoj prisutnosti sa Bogom. Susrećemo se s njim u kruhu i vinu koje postaju tijelo i krv. U tom susretu doista susretnimo se. Bog nam daje, pristupa nama, daje nam sebe, a mi jednako tako, da bi taj naš susret sa Euharistijom bio plodonosan, pristupimo i Bogu. Dajmo mu sve što jesmo. Ako pred kim možemo biti slobodni, ako tko zna nas u dubinu duše, to je onda Bog.
Pred njim ne možemo ništa sakriti. Pred njim doista možemo biti slobodni. A onda i s našom majkom Marijom. Doista čitavo svoje srce, kakvo je, Bože, evo sad ti ga dajem. Stavljam ti ga na oltar, da postanu također tvoja žrtva tebi i zahvala Bogu. Amen. Braći i sestre, uputimo po Zagoru bezgrešne svoje molitve Bogu, Ocu svemogućemu, koji nam je poslao svoga Sina za Spasitelja. Recimo zajedno, dođi Gospodine Isuse. Gospodine, daj da Tvoja crkva bude grad na gori, da iz nje izlazi riječ svjetla i života koji ljudi očekuju, molimo Te. Dođi Gospodine Isuse. Gospodine, daj da Ti svi ljudi povjeruju da si im prijatelj i spasitelj, molimo Te. Dođi Gospodine Isuse. Gospodine, pogledaj sve bolesti naših obitelji i ove zemlje i uvećaj u svima nama vjeru i nadu, molimo Te. Dođi Gospodine Isuse. Gospodine, ohrabri sve očeve i majke da poštuju živote nerođene djece i da vjerno i radosno prihvaćaju djecu kao Tvoj dar, molimo Te. Dođi Gospodine Isuse. Gospodine, daj da svi očevi, živeći čistoću bračne ljubavi i odgovornog očinstva, budu vjerna slika Tvoje očinske ljubavi, molimo Te. Dođi Gospodine Isuse. Gospodine, daj da sve majke, poput Tvoje i naše majke Marije, budu vjerne i nježne žene i brižne i suosjećajne majke, molimo Te. Dođi Gospodine Isuse. Gospodine, nas koji slavimo ovu Euharistiju, nauči da budemo krotki i da krotko svim ljudima očitujemo, molimo Te. Dođi Gospodine Isuse. Oče nebeski, pridruži naše pokojne anđelima i svetima u nebeskom kraljestvu, molimo Te. Gospodine, učini da uvijek znamo ići u susret tebi i jednim drugima i zajedno s Marijom hvaliti te i zahvaljivati ti za svakoga člana naše obitelji, po Kristu Gospodinu našemu. Amen. Čuj nas, Majko. Sreta nona, koj te može svojom zvati majčicom, jer od svake ti česloče zaštitom Gabra. Mogu dati Tvoje.
Molite, braće i sestre, da moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu, Ocu svemogućemu. Gospodine, daj da Tvome veličanstvu omili ova spasonosna žrtva, kao što Ti je bila draga i ljubav blažnje Djevice, majke Tvoga Sina Isusa Krista, koji živi i kraljuje u vijeke vjekova. Amen. Gospodin s vama. Gore srca. Hvala dajmo Gospodinu Bogu našemu. U istinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno, da vazda i svagdje zahvaljujemo Tebi, Gospodine, Sveti Oče, svemogući i vječni Bože, i da Te oslavlju blažne Marije, vazda Djevice, hvalimo, blagostavljamo i slavimo. Ona je, osinjena Duhom Svetim, začela jedinorođenoga Sina Tvoga, sačuvala slavu djevičanstva i obasjala svijet vječnim svjetlom Isusom Kristom, Gospodinom našim. Po njemu Tvoje veličanstvo hvale anđeli, klanjaju se gospodstva i držću vlasti. Nebesa i nebeske sile i blaženi serafi zajedničkim klicanjem slave. Daj molimo s njima i naše glase primi, dok kličemo poniznim hvalospjevom. Gospodin Bog, Savot, puna su nebesa i zemlja Tvoje slave, Hosana u visini, blagoslovljen koji dolazi u ime Gospodnje, Hosana u visini. U istinu, sveci Gospodine, izvore svake svetosti. Tebe zato molimo, rosom Duha svoga posveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv Gospodina našega Isusa Krista. Kad se dragovoljno predo na muku, On uze kruh. Tebi zahvali, razlomi i dade učenicima svojim govoreći. Uzmite i jedite od ovoga svi. Ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše uze kaleš, ponovno ti zahvali i dade učenicima svojim govoreći. Uzmite i pijte iz njega svi. Ovo je kaleš moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere. Tvoju smrt, Gospodine, navještamo, Tvoje uskrsnuće slavimo, Tvoju slavni dolazak iščekujemo. Slaveći dakle spomen smrti i uskrsnuća Tvoga Sina, prinosimo Ti, Gospodine, kruž života i kalež spasenja i zahvaljujemo Ti što si nas pozvao da stojimo pred Tobom i Tebi služimo. Smjerno Te molimo da nas, pričesnike tijela i krvi Kristove, Duh Sveti sabere u jedno. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta, usavrši je u ljubavi, zajedno s Papom našim Franjom, s mjesnim biskupom i sveukupnim svećenstvom. Spomeni se naše braće i sestare koji usnuše u nadi uskrsnuća i svi koji preminuše u Tvom smilovanju, privedi ih svjetlu svoga lica. Molimo Te, smiluj se svima nama, da zavrijedimo biti sudionici vječnoga života, s blažnom Bogorodicom, Djevicom Marijom, s blažnim Josipom, njezinim zaručnikom, s blažnim apostolima i svima svetima, koji su živjeli u Tvojoj ljubavi, da Te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, Tvome Sinu.
O Kristo iz Krista mi, o Kristo, tebi Bogu Otcu svemogućemu, u jedinstvo Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vjekova. Mi se svi zovemo i jesmo djeca Božja, da do puni pouzdanja smijemo moliti. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako je na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo Gospodina, od svih zala. Daj milostivo mir u naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svagda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda. Čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega, Isusa Krista. Gospodine Isuse Kriste, ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve. Daruje mir i jedinstvo, kako je volja tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Mir Gospodin bio vas sa svima vama. Isu, Kristo, mir pružite jedni drugima. Jaganče Boži, evo jaganjca Božeg, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta. Blago onima koji su pozvani na gozbu Jagančevu.
Pomolimo se. Nek te crkva tvoja veliča, Gospodine, što si vjernima učinio velika djela, te u pričesti prima uvijek živoga Krista, koga je sveti Ivan Krstitelj skrivena osjetio i od radosti zaigrao. Po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Na ovom mjestu izmolit ćemo sada, ja ću izmoliti u ime cijele zajednice molitvu Gospi Fatimskoj, da joj doista podarimo svoje srce i čitav svoj život. Presveta Djevice Mario, kraljice najvjernija, majko i odvetnice naša, častimo te danas pred tvojim blagoslovljenim likom da tvome prečistom srcu povjerimo i predamo svoju domovinu, svoj narod, svoje župe, naša mjesta, sve ljude u našim susretima i prostorima. Tvojim srcem molimo od milosrednog srca našega Spasitelja Isusa Krista zaštitu, oproštenje i dar mira, da živimo u sigurnosti, pravednosti i slobodi, da se odreknemo bezbožnosti i svjetovnih požuda, te razumno, pravedno i pobožno živimo u sadašnjem svijetu za blaženu nadu vječnog otkupljenja. U ljubav i zagovor Tvoga srca, kraljice, polažemo svako dijete, mladića, djevojku, oca i majku obitelji. Tebi predajemo svaku redovnicu, redovnika i svećenika. Budi majka mudrosti svim odgovornima za našu sadašnjost i budućnost. Izboni nam brojna i sveta duhovna zvanja. Kraljice mira, moli za nas grešnike sada i na času smrti naše, da uđemo u vječni mir, u radost Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naša. Amen. Gospodin s vama. Blagoslovi vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Idite u miru. Zdravo, Djevo, svih milosti puna, vječnog sunca ogrna.